Privatno, to što sam uspjela upisati svoje dijete sa posebnim potrebama u vrtić, ali što smo pomogli mnogobrojnoj drugoj djeci da isto tako iskoriste to svoje pravo. Nažalost, gubitak nama dragih osoba i profesionalno moj povratak na posao nakon skoro 4 godine. Pa ne bih rekla da su me nešto posebno promijenili. Dirnuta jesam bila. Promijenili su me utoliko što sam upoznala neke nove ljude. Možda sam proširila vidike i evo, u tom dijelu sigurno da. Prije svega zdravlje, a onda sve drugo. Evo, i zajedništvo. U ovim trenucima mislim da nam je zajedništvo prijeko potrebno svima. Svim čitateljima i čitateljicama Glorije u 2021. ali i u svim nadolazećim godinama želim obilje zdravlja, ljubavi, mira i zajedništva.